Evo scena, Plavuša peca ribe. I Plavuša tako peca ribe. Naravno neće uvati ni glavoča. Ali bitno je da ona peca i ona se razmišlja kako će uvati podlanicu od 40 deka, onako kako dobije u restoranu. Sad bi ona uvatila podlanicu kako ona dobije u restoranu. I ima podršku sve 5 svojih prijateljica. I 5 njenih prijateljica daje joj podršku, moralnu, da upeca nešto, dobro. Naravno neće tu ništa uvatiti, ali nema veze, ona to ne zna. Ali zato ima jedna pjesma. Kako je dobro biti glup, o kako je dobro biti glup, kako je dobro, kako je dobro, kako je dobro biti glup, kako je dobro biti glup, o kako je dobro biti glup, kako je dobro, kako je dobro, kako je dobro biti glup.